Ulaganje vijenca, svečani korak. Oj! Koje danas obilježavamo, koje je bilo 20, mogle su bile 25. i 26. za 9. bila je zadužena 18. brigada. A angažirane su bile dvije divizije, 6. korpusa, 12. i 40. divizije. Da ću reći samo kratko o tom dijelu. Štab korpusa je bio u pozicama. Uviđenje stavljenih je kao vrlo značajnog mjesta u tom trenutku, s obzirom da je tamo kanal i most jedini koji se očekivao i mogao očekivati dolazak Ustaša i Njemaca iz pravca Donjeg Metkovića i Velišća koji je trebalo spriječiti i taj zadatak je imala 12. brigada uspješno obavila. Dvije brigade su bile raspoređene, jedna na pravicu Nikolicu i jedna brigada na pravicu Našicama i čak je izvršen indirani napad u Našicu da bi se zavarao protiv. Slična situacija bila i u pravicu Virovitice, tu je bila 40. divizija. Sastava 40. divizija 18. brigada je napadala Tatinu, a Virovitička brigada je vršila zindirani napad na Viroviticu i činila obezbeđenje eventualnog prodora protivnika iz pravca Virovitice.
naša obaveza kao Saveza antifašista i kao članova u tom savezu jeste da njegujemo kulturu sjećanja na naše slavne pretke, jer mi nemamo ni jednog razloga da se stidimo svojih predaka koji su ustali, dakle, jedni od rijetkih u borbi protiv fašizma. Ima to danas u svijetu malo više licemjerja, pa se to često kaže antifašistička Europa ili ne znam nija ovako, onako ima dosta izraza. Međutim, istina je jedna. 1941. godine u ratu protiv Hitlera su bile četiri, dakle i brojem slovom četiri države. Dvije su bile napadnute od strane Hitlera, to je Velika Britanija i Sovjetski savez, a dvije su se odupile, to je Jugoslavija i Grčka. Svi oni ostali su u tom momentu bili vazali ili bili tihi i mirni, nisu se tu. Dakle, naši narodi koji su se digli 1941. godine treba da nam budu primjer šta se zajedno može uraditi. Zajedništvo je veoma bitno na bilo kom postoji zadatku. Moramo se boriti da zajedno djelujemo na svim prostorima, moramo se boriti da zaustavimo mržnju koja se instalira i na ovim prostorima i šire. Dakle, uz ljubav, uz zajedništvo, uz slogu možemo graditi svjetliju budućnost za naše potomke. Zašto to kažem? Zato što smo svjedoci činjenice da su nam mjesta prazna, da nam omladina odlazi van, a nemamo neku svijetlu budućnost. Dakle, pratimo se izvornom dijelu onoga što nas je krasilo, je bilo zajedništvo, gdje smo bili uspješni i možemo i dalje biti uspješni. Svega u ime predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića zahvaliti vam na pozivu na ovu svečanost obilježavanja 79. obljetnice oslobođenja Slatine, te vam prenijeti njegov srdačan pozdrav. Drugi svjetski rat pogodio je posebno tešku Europu i teritorij Kraljevine Jugoslavije, u čijem su blokovi uči rata bila i Hrvatska, bio je poprište teških sukoba i stradanja, uvjetovanih kako složenih političkim prilikama i režimskim terorom u bivšoj Kraljevini, tako okupacijom i stvaranjem kvislički država i protektorata. Na području tada stvorene NDH, Slavonija je imala posebno važno značenje kao žičnica i važno komunikacijsko područje, što je samim tim uvjetovalo njezinje političku i stratešku vojnu važnost. Već od sredine 1941. započelo se u zapadnoj i središnjoj Slavoniji s organizacijom oružanog otpora pod vodstvom komunista, ali i u sudjelovanje svih ljudi različitih političkih i vjerskih uvjerenja. U toj borbi ravnopravno su Hrvate sudjelovali Srbi, Česi, Mađari, Slovaci i drugi, a što je jedinstven fenomen i Njemci u sklopu čete Ernest Thälmann, na koju sjećanje posebno se čuvate upravo vi ovdje u Slatini. Sve to govori o širokoj narodnoj bazi partizanske borbe, što je u konačnici i bio temelj njegovoj uspjehu i pobjedi, jer se bez naroda i protiv naroda ne može pobijediti. Postupnim jačanjem kroz osnutak sve većih vojnih formacija, narodno oslobodilački pokret stekao je sposobnost provedbe sve složenijih oslobodilačkih operacija tijekom 1943. i 1944. godine, među kojima je bilo i oslobođenje Slatine. Bilo je to važna etapa kao oslobođenje Koprivnice, što je otvorilo daljnji put prodoru partizanskih snaga prema Varaždinu i Zagrebu, do konačnog oslobođenja i pobjede. Sve to vrijeme od osobite važnosti bilo je i političko djelovanje, kako na terenu, kroz narodne oslobodilačke otpore, tako i na državnoj razini osnivskom zapnova. Upravo ovih dana obilježeno je niz važnih jubileja iz 1943. godine. Od pazinskog proglasa i pazinskih odluka do odluke zapnova od 25. rujna
o ništičnosti Rapalskog sporazuma i Rimskih ugovora, te o priuženju Istre, Zadra i drugih okupiranih krajeva matične zemlje, što je sve potvrđeno na zasjedanju u Plaškom iste godine. Time je Zavnik obnovio kontinuitet hrvatske državnosti, privremeno zamrznu 1918. godine raspuštenjem Hrvatskog sabora. Na temelju tih odluka u Novoj Jugoslaviji Hrvatska će postati državna republika, čime je uz ostalo stekla mogućnost ustanovljenja za koju smo se morali izboriti i kroz domovinski rat. Prije nekoliko dana, upravo ovdje 16.9. u Slatini, obilježeno je oslobođenje Slatinske vojarne i graničnog karaula, što su bili ključni događaji ne samo u obrani Slatine, za koju se planiralo da postane središte okupiranih krajeva pod nazivom SAO Zapadne Slavonije, nego i kao početak postupnog oslobođenja Zapadne Slavonije. Sjećajući se prošlosti, uvijek se sjećamo ljudi koji su je oblikovali. Danas se s pijetetom sjećamo boraca koji su u okolnostima i imperativa svojeg vremena stali na stranu opravdanih narodnih težnji za slobodom, socijalnom pravdom, nacionalnom ravnopravnošću. I to je ono što treba pamtiti i cijeniti. Kako danas, tako i u budućnosti. Hvala vam i živjeli. Hvala drugi. Pao je borac, ne gori svijeća na pokovom bijeli, ne plače majka, ne rida seka, ne cvili rijete, ne pletu se vijenci, ni korote nema, pobožnju žena, molitve ne lete. Umro je borac, nema jauka, niti se opijelo služi, nema grobnica tamni, posmrtnog marša nema, nema sprovoda duga, ni tužna ne zvone zvona. Pa ipak se borca s posljednjim bolom na počinak spreme. Mi nemamo mnogo da ti damo, srce u grudima samo. Naše boli su nijeme, a naše suhe oči. Tek duša nam tiho jeca od bola nam stišću sa ruke i svaki od nas naprijed osvetiti tebe kroči. Pao je borac, u tamnu zemlju spušta mu tijelo, a misli osvete u pobjedonosnom vode na shodu, plačemo dušom svojom, a rukom stežemo pušku. Neka je slava drugu što pade za slobodu. Nema veđa, ajde ćemo svoje što se više nema. Uzmeno, uzmeno, ne služe. Sada ovako, šta? Za sve su mi sposobni kad je politika u pitanju. Zvaću te kad budem se udavala za djecu. Evo ja, gdje zvaću? Jel odmah sad? Ne mora ona da znači.